Stigli smo u Pirovac, a što se dešava u toj općini, koji su projekti u Điru, saznaćemo u novom Điru, Điru Pirovac. Ako ga do sada nisu imali, općini Pirovac predlažemo novi slogan. Mi gradimo, jer doista u ovoj općini grade se na sve strane realiziraju brojni, kapitalni i za društveni život jedne sredine veoma važni projekti. Sve o tome zna načelnik gospodin Ivan Gulan. I gospodine Gulan, lijepi pozdrav. Dobar dan, Boris, s vama. Evo, mi gradimo, ali tako nisam daleko od istine. U stvari, pogodio sam jer kad krenete sad nabrajati što sve radite, ostaćete bez daha. Duboko udahnete, jer ima toga za nabrojati puno. Pa ima toga, doista mi puno projektiramo, puno gradimo, puno planiramo toga graditi. Rekao bih da cijeli niz velikih projekata, kapitalnih projekata za Pirovac na neki način sada dolaze na red, s obzirom da nam dolazi nova omotnica iz koje planiramo sve to skupa i realizirati. Prije svega rekao bih, evo, očekuje nas, ja se nadam, vrlo skoro jedan natječaj na kojem planiramo prijaviti projekat izgradnje nove knjižnice i čitaonice. To je projekat koji smo na neki način već duže vrijeme planirali, evo konačno dolazi i vrijeme za njegovu realizaciju. Također, u suradnji sa našom županijskom lučkom upravom planiramo jednu veliku rekonstrukciju naše glavne centralne rive. To je projekat koji bi trebao biti težak negdje oko 3 milijuna eura, s kojim ćemo u principu jako puno toga dobiti, ne samo 80-ak novih vezova, nego jednostavno i zaštićenu luku, zaštićen sekundarni gat naše marine Pirovac, tako da to je projekat koji vjerujemo da ćemo do kraja godine uspjeti imovinsko-pravno i u smislu dozvola završiti i onda aplicirati i krenuti onda naravno i u realizaciju. Također, mi radimo dosta intenzivno sa županijom na projektu školske sportske dvorane. To je projekat na koji smo već odradili niz sastanaka. Kupili smo i riješili smo na neki način imovinsko-pravne odnose, sufinancirali smo projektnu dokumentaciju. Čekamo na neki način sada ministarstvo da ono je na potezu, čekamo njihov natječaj također da krenemo i sa prijavom za taj projekat kako bi se mogao onda realizirati, ja se nadam, kroz također nekih godinu, dvije dana. I imamo još nekoliko naših većih kapitalnih projekata na koje smo već odradili određenu projektnu dokumentaciju i sada smo u fazi i kupnje zemljišta, rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Prije svega tu mislim na vatrogasni dom Pirovac koji treba se dogoditi pored trgovačkog centra, trenutno otkupujemo zemljište za njega i onda idemo sa projektiranjem, a isto tako za sportski centar također smo u fazi sa rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa. U stvari onda sadašnji slogan glasi mi ćemo graditi. Ja želim da se što prije pretvori onaj mi gradimo, ali u stvari obavili ste onaj najteži, onaj nevidljivi, a u stvari rudarski dio posla. Pa ja na neki način ljudi koji nisu u ovome fahu možda ne vide koliko je to jako puno posla koji morate odraditi kao predradnju da biste uopće došli u fazu da ono dođe bager, da se krene graditi što svi volimo i što svi na neki način čekamo. Ja na neki način kad dođe bager, moj posao je gotov. Moj posao je ovaj što ste rekli rudarski, pozadinski, znači de facto ova priprema, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, priprema same investicije da ona štima i u financijskom smislu i u papirnatom smislu da je pripremimo za europska bespovratna sredstva. Tu moram biti dosta aktivan i evo vjerujem da iz godine u godinu sve više tih kapitalnih projekata koje se realiziraju za našu općinu. Mi vam želimo puno uspjeha u tome i što bržu realizaciju. Hvala vam puno. Hvala na razgovoru. Toliko, poštovani gledatelji, u ovoj epizodi Đira Pirovac. Već znate, www.đirtelevizija.com. Lijep pozdrav iz Pirovca.